Moje ime je Tomislav Gojevic, radim kao business development manager u Nanobitu. Mi smo developer publisher studio iz Zagreba, iz Hrvatske. Radimo samo mobilne igre u casual žanru I objavljujemo na iOS I Android platformama. A pričamo o tome kako igre nastaju od početka do nekakvog završnog procesa. S obzirom da je moderator Chris Lefebvre iz Tabdaka I on ima uvijek neko malo čudnjikave panele, pa mislim da će to biti svega I svačega. Pa ja bih rekao, ako mogu iskoristiti ovakve nekakve evente na kojima se mogu susreti sa studijima poput nas ili poput studija iz regije, poput Nordeusa, Madheada, Outfita 7, mi svakako možemo pomoći sa svojim savjetima. Ja sam već danas imao dva sastanka na kojima sam ljudima iz Srbije pričao o tome kako mi radimo neke stvari u publishingu I da pomognem njima prilikom izlaska njihove igre. Mi smo uvijek otvoreni za to I ja bih rekao svakako probaj iskoristiti tu priliku. Da, već godinama djeluje Croatian Game Developer Association. Ja sam zapravo potpredsjednik te asocijacije I trudimo se raditi stvarno na promoviranju gaminga kao tako, kao nekakve industrije u Hrvatskoj u kojoj ljudi stvarno rade I izrađuju nekakve novce, da država to malo više prepozna, da potencijalno omogući tim studijima koji su mali da dobiju nekakav funding, da nekako se podignu iz nekakve garaže, da mogu stvarno raditi neke ozbiljnije projekte I na tome smo uspjeli. Napravili smo ove godine da nas Ministarstvo kulture prepoznaje napokon kao zasebnu industriju od audiovizualnih umjetnosti, što mislim da je veliki uspjeh I sad ćemo nastaviti dalje raditi I na nekom studiju. Pregovorimo smo s nekim fakultetima da napravimo baš studio za razvoj video igara.